Neki vikend u toplicama, masaža, wellness, na kraju neka fina večera. Samo više ne želim dobivati sol za kupanje. Počeo sam se baviti grafičkim dizajnom. Stvarno bi volio jedan novi laptop. Želim negdje u toplije krajeve. Bježim od ove zime na jug. Stvarno se nadam da ove godine neću opet dobiti šlape. Treba mi vrijeme samo za mene, tako da bi mi pasala neka sauna da pobjerim od ovih hladnih dana. Stvarno se nadam da neću dobiti topli čarap. Ne želim više dobiti gel za tuširanje. Joj, opet ću cijeli tjedan tražiti poklone po dućanima, nemam pojma što da kupim. Zašto ne uzmeš Supercard? Što? Supercard. Odabereš jednu od 4 različite kartice i on sam bira poklon po želji. Može birati između luksuznih hotela, trgovine ili restorana. I sve to bez trčanja po trgovinama. Pa koliko onda to košta? Možeš odabrati od 15 do 100 eura. Supercard Black uključuje više od 500 trgovina i 50 online trgovina, kao što su DM, S. Oliver, Intersport, Sportina i Decathlon. Kakvi ste vi materijalisti? Pa poklonite im nešto čega će se sjećati. Dobro, a što je onda bolje od Supercarda? Ja uvijek kupujem Select Box, jer mogu izabrati više od 3000 različitih doživljaja. I ja bih htjela otići na neku predivnu večeru, ali sigurna sam da to nema u tim paketima. Naravno da ima. A ako kupiš paket stol za dvoje, možeš birati između velikog broja restorana u nekoliko cjenovnih rangova. A možeš uzeti i romantični bijeg, pa odabrati gdje ćeš putovati diljem Hrvatske i Slovenije. Super ideja, a gdje da to nabavim? Pa možeš kupiti u gotovo svim trgovinama. Možeš naručiti preko weba selectbox.hr. Najbolja stvar što ti stigne odmah idući dan. Ajme top. Znači sad točno znam kome ću pokloniti karticu kome doživlje. Idem odmah naručiti. Pa normalno.